Pa jesam, da bi se idealno nadovezala na ovu sportsku priču koju ste slušali. Prije svega onima koji će izaći upravo iz svojih domova. Još uvijek ne pada kiša, barem u ovom dijelu Zagreba u kojem smo mi, to je tu na području Martinovke. Nema nekakvih poteškoća u prometu, kažu u policiji. Noć je protekla mirno i nije bilo nekakvih problema. Da, mi u sportskoj dvorani, evo ovo nisam dugo isprobavala i moram priznati da sam malo vježbala prije nego što smo krenuli. Dobro. A dečkima ću prepustiti da zgrabe loptu i da malo haklaju na koš. Naime, Hakl 3 na 3 će se sutra moći igrati na trgu Bana, odnosno igrat će se na trgu Bana Josipa Jelačića. Mini golf ćete moći probati i okušati se u njemu na Zrinjevcu, a recimo slobodno penjanje će biti organizirano u Tkalčićevoj ulici u Zagrebu. Zašto govorimo o svemu ovome? Zato što trebamo najaviti studentski dan sporta, koji je uvod i zagrijavanje za europske sveučilišne igre koje će se iduće godine održati u Zagrebu i u Rijeci. Gordan Kožulj, vjerujem da ne moram posebno predstavljati, ovoga puta u funkciji člana organizacijskog odbora ovih europskih sveučilišnih igara. Dobro jutro. Što će se to sutra dogoditi u Zagrebu? Koji sportovi su sve zastupljeni? Pa ovako, sutra se održava studentski dan sporta koji se tradicionalno održava u 5 glavnih gradova Republike Hrvatske. Sutra u Zagrebu na glavnim trgovima radi se demonstracija studentskog sporta s ciljem promocije sporta i rekreacije među mladima, a isto tako i promocije europskih sveučilišnih igara koji će se održati upravo u Zagrebu i Rijeci. Ali nije sve namijenjeno samo isključivo studentima, već se mogu pridružiti i građani. Naravno, imamo nekoliko natjecateljskih kategorija sutra, to je košarka 3x3, futsal, odbojka na travi, a onda i cross city utrka na koju se svako mogu pridružiti, ne samo studenti nego i šira populacija. Utrka je zapravo 1,2 km u glavnim središnjim trgovima, ulicama i stubovima, čisto da se promovira sport i rekreacija kao važan element studentske kvalitete života. Biće sutra gužva velika u Zagrebu, a inače ovo organiziraju sutra studentski dan sporta, organiziraju Hrvatski akademski sportski savez i Veleučilište VERN, zato je i ova ekipa iza nas na ovom košu u Martinovki. Mario Kralj također danas jutros s nama. Pa koliko je zapravo studentima važno, osim onog studentskog dijela života, baviti se nekom rekreacijom, odnosno baviti se sportom? Pa svakako je bitno, je sport utječe na zdrav život i što više takvih ljudi, aktivnih studenta, sportaša, to će biti za njih bolje da im nekakav zdravi. Vi ste voditelj ovog košarkaškog sutrašnjeg programa. Vaši dečki, nažalost, neće sutra nastupiti na tome jer imaju utakmicu protiv Fera. Je, ali imamo i drugu ekipu, tako da ćemo i sa svojom drugom ekipom nastupiti. Jesu li spremni? Jesu. Jesu li nabrijani? Jesu. Odlično. Kad možemo pratiti košarku i gdje? Košarka će biti na samom trgu, na trgu Bana Jelačića, u 12.30 počinje natjecanje. Odlično, puno sreće, držimo fige. Inače imamo tu i maskotu koja još uvijek nema ime. Maskota je izabrana u siječnju ove godine. Građani su odabrali da će to biti Hrčak, a profesionalni sportaši, poznati sportaši, biraju ime. Ima li onako već nekakvih naznaka kako bi se mogao Hrčak zvati? Pa još mi imamo znači jedno 20 glasova po najboljih hrvatskih sportaša, od Marija Možnika do Filipa Uda, Mihovila Španje i tako dalje. U srijedu će biti zapravo konačno podvlačenje crte izbora imena. Građani su izabrali maskotu od 64 vizualne identiteta, a na kraju ime je zapravo izabrano 10 nekakvih kandidata iz 100 i nešto izbora koji su dali isto tako građani na Facebook grupi. Pa ćemo vidjeti u sredu koje će pobijediti. Gordane, hvala. Marije, hvala i vama. Hvala ekipi koja nam se pridružila jutros i malo haklala za dobro jutro. Budite i vi aktivni. Znate da se kaže da je u zdravom tijelu zdrav duh, pa onda budite sutra u središtu Zagreba na nekom od ovih sportova koji vam se nude od 12 do 18 sati. Toliko od nas za sad. Da, prošlo je više od 120 dana otkako je franak, švicarski franak, skočio sa 6,39 na 7,45. Rješenja za one koji imaju kredite u švicarskim francima još uvijek nema. Zato udruga Franak organizira prosvjed sutra u središtu Zagreba i zato je s nama iz udruge Franak gospodin Ivan Kontres. Dobro jutro. Dobro jutro. Da krenemo od ovih tehničkih detalja. Odakle krećete i kamo idete? Krećemo u 12 sati sa trga doktora Franje Tuđmana, nakon toga se upućujemo na trg Bana Josipa Jelačića i nakon toga jedna kolona ide prema Saboru, a druga ide prema HNB-u. Da, na trg Svetoga Marka može samo 1500 ljudi, zato ostatak ide pred HNB. Pa ne može ni tamo stati puno više ljudi, međutim, eto, nešto više ipak može stati. Na ovaj prosvjed ste pozvali ne samo one koji imaju kredite u švicarskim francima, već i sve druge. Pa i sve druge koji su nezadovoljni sa ovim stanjem, znači svi koji rade, ne primaju plaću, sve nezaposlene, umirovljenike, branitelje, blokirane, sve.
Čujem da stiže više od 60 autobusa u Zagreb, to je 3000 ljudi ili više od 3000 ljudi. Predviđate li koliko bi vam se ljudi još tu u Zagrebu moglo pridružiti i iz okolice? Pa teško mi je pretpostaviti. Znam da će još osobnim automobilima iz ostatka Hrvatske doći sigurno toliki broj ljudi, a sad koliki će biti broj Zagrebčana, nadamo se isti toliki koliko je dolazi iz ostatka države. Znači, bili biste zadovoljni s jedno 6 do 7 tisuća ljudi? Pa sa jedno 15 tisuća bi bili zadovoljni. Dobro, čula sam da će vas pratiti jake policijske snage. Pa čak i znamo da će biti jedan helikopter na raspolaganju policiji, a mislim da će biti prilično veliko osiguranje, to je razina osiguranja kao da dolazi Sveti Otac. Nažalost, pregovori su prema vama prošli neuspješno. Ima li još uvijek mogućnosti i vremena da se nešto promijeni? Ima li mogućnosti za nekakav kompromis, nekakvo rješenje? Pa kompromis će se na kraju, ja se nadam, morati postići. Tako da vremena uvijek ima, samo je stvar dobre volje. Jučer je bio, odnosno održan je prosvjed udruge Blokirani. Nažalost, rekla bih da je dosta neslavno prošao, budući da se okupila tek šačica ljudi. Pa ti ljudi su inače slomljeni i tako da ja se nadam da će se veliki broj ljudi odazvati tako da ni, i mi ne bi došli u takvu poziciju. Jer očito nekim odgovara da su ljudi devastirani, slomljeni i da niko ništa ne govori, ne prosvjeduje. Da, u prilog vam ide činjenica što je sutra neradni dan, što je subota, što će brojni ljudi biti u Zagrebu. Puno se toga održava u gradu Zagrebu, pa vam se možda zapravo pridružaju oni koji nisu inicijalno imali namjeru. Pa bilo bi dobro da se priključi. Čuli ste, sutra prosvjed udruge Franak. Ja ću ponoviti još samo za one koji će biti u prometu da je ZET najavio posebnu regulaciju. Naime, budući da oni kreću od trga Franje Tuđmana do trga Bana Josipa Jelačića, promet ilicom od ta dva trga, odnosno između ta dva trga, bit će onemogućen. Tramvaj neće voziti, već će voziti obilazno i ići će preko glavnog kolodvora. S druge strane, to bi moglo utjecati djelomično i na autobusne linije, a moglo bi naravno utjecati i utjecat će na cestovni promet. Sve u svemu, hvala vam puno i čujemo se sutra. Hvala vama. Prosvjed udruge Franak sutra je u podne, odnosno počinje u podne, a mi žurimo dalje na naše sljedeće javljanje. Kume, tebi treba jaja. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja sam kum. Kume, kume, koliko ima sati? 2 konjska. 1, 2. Kume, kume, koliko ima sati? 1, 2, 3, 4, 5. Kume, kume, koliko ima sati? 3 ambrele. 1, 2, 3. Bravo, što drugo reći. Hvala vam za sada. Mi se nalazimo u prostorijama. Doduše, trebali smo biti vani. Malo nas je omela kiša. Evo tu ćemo se pomaknuti da se bolje još svi vidimo malo naprijed. 35 godina rada slavi Hrvatsko kulturno društvo Braće Radić. Mi se nalazimo u njihovom društvu. Društvo onih najmlađih od 5 do 12 godina. Oni su folklorna družina Lajbeki. Voditeljica te družine je s nama, gospođa Mirjana Valter. Dobro jutro. I kako ste se odlučili napraviti jednu ovu koreografiju od igara nekadašnjih? Pa tih igara sam se i ja nekada igrala i to je bio prvi motiv da pokažem to i našoj djeci. I tijekom stvaranja te koreografije bilo je veliko veselje, kako kod djece, tako i kod njihovih roditelja. Jer dok su se djeca igrala, roditelji su se prisjećali svojih igara i svojih djetinjstva na ovim zagrebačkim livadama. Jesu li znali ovi klinci ovdje koji su iza nas uopće išta od tih igara? Uglavnom nisu znali ništa, a evo sada ih možete i vidjeti, oni nisu odjeveni kao što to inače budu folklorne skupine u tradicionalnu nošnju, nego su odjeveni u odjeću kakvu su nosile njihove mame i bake tamo negdje 70-ih godina. Jako su slatki, jako su lijepi, šareni. Ja ću vas prepustiti da ih još pripremite za ovaj završni dio koji smo odredili. Tajnik društva, gospodin Damir Kremenić, je također s nama. Slavite lijepih, prekrasnih 35 godina. Od samog početka ste u društvu. Što pamtite vi osobno najviše iz društva? Najviše to ne je u Poljsku, u Krakov. To vam je bilo najljepše? Da, to je bilo 7 prekrasnih dana gdje smo se napeglali nošnji od jutra do sutra, ali bilo je nezaboravno. Dalo bi se puno toga govoriti jer 35 godina nije mala stvar, jako lijepa obljetnica. Obilježavate ovih 4 dana, odnosno već 2 dana su iza vas, 2 su pred vama. Što od nastupa još imate? Imamo večeras, ako ne bude padalo, Jurijskog krijesa u 19 sati. U 19.30 je jedan šareni program povodom dana Travnoga jer su se spojili i dani Travnoga i noć knjige jučer i naša obljetnica, sve zajedno tako malo štedljivo to sve skupa obilježavamo. Ne, nego bogatije još. O jednom trošku. Tako da ćemo onda, i Lajbeki će nastupiti na tom programu povodom dana Travnog.
I sutra imamo koncert, jeste li vidjeli moga sinka Janka. Nadam se da ćemo napokon pronaći tog Janka, negdje nam se zagubio. Sretno vam onda sa pronalaženjem Janka i neka vam je još, pa jel može još bar 10 puta ovoliko? Što se mene tiče, može. Da vidimo još malo i da pitamo, evo prije nego što krenemo sa zadnjim koreografijom, zamolit ću evo našu malu damu koja nam je bila tu malo prije da nam se predstavi. Kako se zoveš? Tesa. Tesa, koliko dugo si ti u društvu? Ne znam baš. A jel ti drago, jel se veseliš biti sa svojim prijateljicama i prijateljima? Da. Jel znaš što znači Lajbek? Zovete se Lajbek i kaj je to? Tko zna? Reci glasno jako. Prsluk. Prsluk, bravo. Ja ću vas ostaviti da još uvježbate ovaj jedan zadnji dio, odnosno da ponovite i da nam pokažete što ste naučili. Čestitam vam svima 35 godina rada, onima koji su dugo tu, a i vama koji ste možda nešto malo kraće. Izvolite.